Pa sasvim jasno da se ova odluka pretvorila u jedno političko pitanje, dakle i presudnu stvar unutar predsjedničke kampanje na kojoj HDZ nastoji profitirati, iako je i njima jasno da to u Hrvatskom saboru neće proći. Sad će kao dovoditi nekog visokog časnika NATO-a koji će nas, hrvatske zastupnike koji su birali hrvatski građani, uvjeravati u to kakvu bismo mi političku odluku trebali donijeti. Dakle, ovo je Hrvatska država, ovo je Hrvatski sabor. Mi Mostovci nismo ni ruski, ni američki igrači, nego hrvatski igrači, vodimo računa isključivo o interesima hrvatskog naroda. Političku odluku smo donijeli, ne želimo daljnje petljanje Hrvatske u ovaj sukob. Sad se sasvim jasno potvrdilo da unutar ove misije određeni vojnici, časnici djeluju na teritoriju Ukrajine. To ne želimo i nitko nas sa strane neće uvjeriti, nitko nas neće povući za uši, ne znam, doće netko iz NATO-a pa će nam reći: ej dečki, malo ste se zaigrali, morate glasovati ovako ili onako, mi smo donijeli svoj politički stav, on je jasan, nećemo glasati za ovu odluku, a Plenković neka nastavi sa svojim igricama.